U periodu od listopada do prosinca prošle godine program Kanala Ri prosječno je pratilo 84 tisuće gledatelja. Najveći doseg bio je 133 tisuće gledatelja. Kanal Ri svrstao se tako na 7. mjesto u regiji koja obuhvaća Istarsku, Primorsko-goransku i Ličko-senjsku županiju. Razveselili su nas ovi podaci, a za to ste zaslužni vi. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Pratite dnevnik Kanala Ri. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Pratite dnevnik Kanala Ri. Stigli smo do kraja dnevnika. Ostanite dalje s program Kanala Ri. Najviše gledatelja prati nas u periodu od 18 do 19 sati. Upravo u to vrijeme na rasporedu je dnevnik Kanala Ri, u kojem svaki dan donosimo najnovije vijesti iz svih kuteva naše županije, pa i šire. Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav iz Stuttgarta. Dobrodošli na 13. festival čokolade u Opatiji. Dobar vam dan sa Hvara, gdje je Kvarner jučer slavio. Iza Kanala Ri po gledanosti smjestili su se čak i neki nacionalni programi. Nebrojeno smo puta u vaše domove donijeli atmosferu s mjesta različitih zanimljivih događaja putem javljanja uživo. U 18 vlastitih emisija obrađujemo najrazličitije teme. Motiv je ljubanja, to je jasno. Radim tatu iz glave, to se kaže freehand. Evo, jedna od mnogobrojnih specijaliteta na Bljak Festu je i juneće oko. Sad ću ga probati. Odlično, vjeruj mi da je odlično. Pratimo politiku, aktualnosti, zabavu, kulturu. Pratimo i uspjehe naših sportaša. Zajedno s tisućama građana na Korzu u svibnju 2017. godine, na Korzu smo dočekali nogometaše Rijeke, nakon što su osvojili titulu prvaka Hrvatske. Uz naš program dočekujete novu godinu. Uz vas uspješno provodimo humanitarne akcije. Pozivam ljude da zovu, stvarno novac ide u dobrotvorne svrhe, tako da to je jako bitno. Već godinama u vaše domove donosimo atmosfere s karnevalskih povorka, dječje i velike međunarodne na Korzu, ali i iz okolice, koje su već tradicionalno i to punih 20 godina među najgledanijim programom Kanala Ri. Gledaj kako su oni veseli, bez brigi! Vesele se, kantaju, tancaju, a oni su van vilenjaci. Ovako je to izgledalo prošle godine. Poštovane gledateljice, gledatelji ispred malih ekrana, gledatelji Kanala Ri, dobar vam dan i dobrodošli na jubilarni 35. međunarodni riječki karneval. Otvoreni dlan, vedre misli svaki dan. Svaka čast svim maškarama koje su danas prošle Korzom, one posljednje još i prolaze. Naše kamere na Korzu će samo zbog vas biti i ove godine, 3. ožujka na velikoj međunarodnoj karnevalskoj povorci. Svi koji se nećete moći spustiti do Korza, ne propustite program Kanala Ri. Hvala vam na vjernosti.